Radio Baza 93,9. Asata Shakur Ljubav. Asata Shakur Ljubav. Ljubav je roba prokrijučarena opaka, jer ljubav je kiselina koja izjeda rešetke. Ali ti i ja i sutra se držimo za ruke i zaklinjamo se da će se borba razmnožiti. Pila ima dvije oštrice. Pila ima dvije oštrice. Puška ima dvije cijevi. Puška ima dvije cijevi. Trudni smo slobodom. Mi smo zavjera.